čovjek se pita ko bi na ovome svijetu mogao računati na nas, na mene, u čemu sam živio, što sam radio i tako dalje. A vjerujem i oni drugi koji su svjedočili, ko bi na nas mogao računati osim Isusa Krista. Ni moji roditelji, ni otac, ni majka, ni braća, ni sestre. Nitko nego Isus Krist. Sad zamislite koliko generacija prolazi već 2000 godina, iz generacije u generaciju, iz koljena u koljeno. Ista riječ već 2000 godina mijenja ljudske živote, utječe na ljudska srca i mijenja tijek ljudske povijesti. Znate zašto? Jer je riječ Isusova Božja riječ. Ima u sebi snagu i moć izvući nas iz pakla i smrti i učiniti od čovjeka jedan čudesni plod, čudesni život. Zato je Isusova riječ aktualna uvijek. Jednako ozvanja prije 2000 godina i danas i do gotovo ne dođe. Jednako će ozvanjati.